Inače, Ministarstvo pravde Federacije Bosne i Hercegovine predstavilo je rezultate rada u 2017. godini. Izrazili su veliko zadovoljstvo učinjenim. Velike planove imaju, kažu, i za tekuću godinu. Tako će se između ostalog raditi na unapređenju i proširenju zatvorskih kapaciteta. Mnogo napora i još više vremena biće potrebno uložiti u suzbijanje korupcije. Ova pošast duboko je ukorijenjena u brojne sfere našeg društva. Nije ovo jedini problem. Neophodno je zaštititi prijavitelje korupcije, a nacrt zakona je izrađen. Takvo rješenje je donešeno i u Republici Srpskoj zajedno sa tim nevladinim organizacijama gdje očekujemo pomoć nevladine organizacije i vas i svi ljudi koji su dobro namjerni u ovoj državi da pomognu u borbi protiv korupcije i da budu prijavitelji, da budu zaštićeni. Trenutni kapacitet kazneno-popravnih zavoda u Federaciji BiH je 1998 osoba, od čega su 1633 mjesta za osuđene, te 365 za pritvorene osobe. Radiće se na proširenju smještajnih kapaciteta. U ovoj godini zajedno iz IPA projekata gradimo novi paviljon sa 282 osuđenika u Zenici. Radi se u Orašu, odgojno-popravnom domu, znači dvorana, i radi se učionica i radi se radionica za maloljetnike koji se nalaze na izdržavanju kazne, na izdržavanju u odgojno-popravnom domu u Orašu. Zbog preopterećenosti pojedinih zavoda, sredinom 2018. godine planirana je gradnja kazneno-popravnog zavoda na Igmanu. S kantonima i općinskim sudovima razgovarano je o problemu smještaja lica koja su osuđena i koja su se nalazila u forenzici u Zenici. Potpisali smo sporazum sa Sokocom, znači na Sokocu je napravljen taj stacionar gdje će iz federacije biti upućeni svi koji su osuđeni na osnovu presuda općinskih kantonalnih sudova da im je izrečena mjera obaveznog psihijatrijskog liječenja. Radi sigurnosti plan je izvršiti digitalizaciju i umrežavanje kazneno-popravnih zavoda kao i stavljanje u funkciju novoizgrađenih objekata u kazneno-popravnih zavodima u Bihaću i Busovači.